Oduvijek se ljudski rod pitao zašto nešto jest, zašto nije. Čemu glas, zašto pjesma? I u svemu tome pjesma hrvatska. I dok je vrijeme drobilo kamen i more, pjesma je iznjedrila baštinu. Predragi, ovaj plod čiste ljubavi koju smo večeras toliko željno iščekivali u pjesmi, nama je dar, a i blaga opomena. Ljudi, pred nama je budućnost. Što ostavljamo iza sebe? Hrvatska je prebogata i toliko još trebamo činiti da bismo bili svjesni kojim rasporedom trebamo živjeti. A najbolji je i jedini pravi, Bog i domovina. Tako živi i govori Živko Ključar. Sad onaj pljesak za našeg skladatelja, pedagoga, melogrota, kontrabasista, autora, profesor Živko Ključar. Klanja se do sada. Molimo poštovanog ravnatelja festivala Dalmatinskih klapa u Omišu, gospodina Miju Stanića, da dodijeli plaketu autoru. Bravo. Kad netko radi, kako to mi znamo reći, iz gušta, onda je to vidljivo u njegovu djelu. Jedno malo djelo je večeras svima vama dodijeljeno, to je ova knjižica, autorski rad, Živko Ključar. Na poličini zanimljiva slika. Netko se odmara, a plovi, a radi na svom kontrabasu. Autor ovoga je naš cijenjeni festivalski fotograf Vlade. Dragi Vlade, pridruži nam se u ovoj svečanosti, jer će upravo autor ove karikature dodijeliti za uspomenu gospodinu Živko. A naslovnica je nepogrešiva. Vlade Zemunik gleda svoga dragog prijatelja Živka za kontrabasom. Ne znam šta ću reći, ali neko mi je rekao, lako ti je bilo Živku nacrtati. Nacrtaj ti našu Anu u karikaturi, ne možemo to zove. Ali bilo mi je drago da sam sudjelovao u ovoj večeri i da sam Živku poklonio nešto za trajnu uspomenu. Hvala. Profesor Živko Ključar. Sve ovo bilo je teško napisat, a opet puno lakše nego pred vama reći nekoliko rečenica. Najprije hvala svima vama, cijenjena publiko Omiška, koji imate tako istančano uho da možete procijeniti za ovo 51 godinu koliko ste poslušali, i oni koji su nas napustili. Nije lako bilo, ali ja moram reći, meni je Omiš sve dao,
a ja sam njemu samo tek toliko malo. Imao sam sreću da sam evo i 51 godinu doživio, a mnogi velikani ovoga festivala već su umrli i nisu ni 50 godina doživjeli. Zapravo nije tu bila nikakva tajna, samo je slučaj bio da sam kao 13-godišnjak došao, tu je bila pozornica, bina. Nije bilo ni onda lako. Danas i drugi amateri mogu u gostioni, u kafiću, na rivi zapevati u 4 glasa. A onda, kad sam ja to počimao 68. godine, vjerujte da je to bilo jako teško. U 4 glasa se naći ovdje, kao djeca pjevati, to je izuzetno bilo teško. A oni koji vježbaju tu djecu, oni to danas znaju koliko je u 4 glasa teško spojiti to. A nije isto tada ni danas. Dragi predsjedniče Mijo i dragi umjetni ravnatelju ili umjetnički ravnatelju, ispričavam se, Duško. Dobro sam ja rekao da nije lako kazati ovdje ništa, a pivat je drugačije. Hvala vam na svemu i hvala svim onim predsjednicima koji su vodili festival. Kako je to bilo lijepo popit koju čašicu sa pokojnom Anom Antunović, Krašimirom Kljenkom, upoznati sve one skladatelje, sve one obrađivače, sve one klape lijepe, one tenore. To je predivno nešto bilo i meni je zapravo Omiš sve dao. A ja ću dragom predsjedniku Miji, sadašnjem festivala, darovati ovu kraljicu Katarinu. Ovaj spomenik stoji u Mostaru ispred Hrvatskog doma Herceg Stjepana Kosače. To festivalski ljudi vrlo dobro znaju, jer svake godine se festival Dalmatinskih klapa održava na neki način i u mom Mostaru. Hoću reći, moja supruga je Mostarka, a ja sam samo Opuzenac u Mostaru. Ili mostarski Opuzenac. Pa, ja bi ovo odlučio kako je. Evo, da ja kažem Vidić, autorske večeri su uvijek posebne večeri, bile posebne večeri Omiškog festivala, jer one su zapravo kruna jednog melografa, jednog skladatelja, dakle jednog kompletne ličnosti i nema puno osoba koji su imali svoju autorsku večer i ta autorska večer niz godina se nije održavala u Omišu i drago mi je da smo je ponovno vratili upravo s tobom, Živko, koji si, evo, još od 68. godine tu, možda nisi bio u onome prvom planu ispred nekih drugih, ali večeras smo vidjeli da si bio cijelo vrijeme tu prisutan i baš mi je drago da smo s tobom vratili tu večer ponovno natrag na program Omiškog festivala. Hvala predsjedniče. Dame i gospodo,